Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban je održao u Makarskoj radni sastanak s gradonačelnicima svih gradova i načelnicima općina s područja Splitsko-dalmatinske županije. Raspravljalo se o liječničkim specijalizacijama, ali i primjerice o sveučilištu u Splitu. Tražili su se novi modeli međugradske suradnje, sve na dobrobit žitelja najveće hrvatske županije. Ovo je četvrti po redu sastanak, odnosno bolje rečeno susret županijske uprave sa svim načelnicima i gradonačelnicima Splitsko-dalmatinske županije. Pitate koji je efekat dosadašnji bio? Pa je bio dosadašnji efekat, evo, besplatne udžbenici na području Splitsko-dalmatinske županije. Bio je efekat nabavka vatrogasnih vozila, niz drugih aktivnosti. Danas imamo 6 točaka, jedna od njih je predstavljanje novog rektora i njegovog programa Splitsko-dalmatinske županije, gdje želi sveučilište širiti na području cijele županije. Zatim su točke dnevnog reda, dolaze na gosti iz Zagreba vezano za zemljište koje je u šumsko-gospodarskoj osnovi, a nalazi se u građevnom području pojedine lokalne zajednice. Zatim imamo novu mjeru koju ćemo provesti u 2019. godini, a to je sufinanciranje izrade projektne dokumentacije za kandidiranje općina i gradova za europske fondove. Zatim imamo mjeru specijalizacije gdje vidite, evo ovdje smo u Makarskoj, gdje odakle i potakao problem, najviše problema imamo oko toga. Mi smo se uključili sa 15 specijalizacija sa područja Splitsko-dalmatinske županije i iz proračuna direktno našeg, ali ćemo potaknuti gradove i općine da i oni sudjeluju u dodatnom financiranju što se tiče specijalizacija. Radnim sastancima koji su već do sada rezultirali i konkretnim projektima zadovoljan je i omiški gradonačelnik Ivo Tomasović. Danas ćemo vidjeti, znači bit će tema specijalizacija. Znamo da brojne gradovi i općine imaju problema sa kadrovima, konkretno u Omišu nama fali pedijatra. Znači, danas ćemo sigurno tu saznati nešto novo oko te teme, na koji način ćemo financirati možda zajednički ili putem županije taj kadar potreban, medicinski kadar koji je potreban po pojedinim gradovima i općinama. Tema je bila i dinamika povlačenja sredstava iz novog operativnog programa fondova Europske unije za izgradnju školskih sportskih dvorana u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Dakle, ono što nas kao razvojnu agenciju čeka u idućem programskom razdoblju od 2020. do 2027. je potpuna predanost upravo prema jedinicama lokalne samouprave i obavljanje poslova pripreme i provedbe EU projekata u njih i za njihovo ime i za njihov račun. Župan Boban je u svom dosadašnjem mandatu pokazao koliko je važno biti prisutan na terenu, osluškivati bilo žitelja, kako neposredno od njih, tako i posredstvom čelnika lokalnih samouprava. Slavna 141. brigada HV-a formirana je 12. studenog 1991. Nastala je od pripadnika Splitske i Kaštelanske samostalne dragovoljačke bojne, koje su ustrojene iz sastava organiziranih dragovoljačkih odreda narodne zaštite pri mjesnim zajednicama s područja gradova Splita i Kaštela, te drugih organiziranih postrojbi i skupina koje su tijekom 1991. bile angažirane na zaštiti važnijih objekata, na blokadi, oslobađanju voja, kao i na pripremama i uvježbavanju za odlazak na bojišnicu. 27 godina kasnije njeni pripadnici i njihovi prijatelji poklonili su se žrtvama Domovinskog rata i svojim suborcima na spomen križu na Malačkoj i na braniteljskom groblju na Lovrincu. Misa zadušnica služena u crkvi Svetog Ante na Poljudu, nakon čega je prigodni skup održan u časničkom domu u Lori. 27 godina već obilježavamo dan kad smo se skupili, kad smo otišli braniti našu domovinu. Što poručiti? Poručiti hrvatskom narodu da smo mi još uvijek tu, da nas još uvijek ima i da u slučaju da treba ili bilo šta da treba, da smo još uvijek na raspolaganju. A svojim braniteljima poručiti da jednostavno ne klone duhom, da se čuvaju, jer u zadnje vrijeme ima jako puno i oboljelih i teško oboljelih i teških slučajeva, da ne klone duhom, da se drže zajedno kao što smo se držali 91. i da će tako nam svima, nadam se, biti bolje. Državni tajnik u Ministarstvu branitelja brigadir Ivan Vukić proveo je dio ratnog puta baš u sastavu ove slavne brigade, a jedno vrijeme bio im je i zapovjednik. Fokus resornog ministarstva danas je između ostalog zaštita zdravlja svakog branitelja i člana njegove obitelji, ističe brigadir Vukić. U tom pravcu smo poduzeli niz mjera, između ostalog i preventivne sistematske preglede, gdje nažalost brojke nisu pozitivne, gdje 50% hrvatskih branitelja koji su odradili preventivne sistematske preglede, znači dokazane su, otkrivene su razne bolesti,
moraju se dalje liječiti. Međutim, bolje je to nego da, da nisu išli pa da nisu znali da imaju eventualno neku bolest i da, nažalost, prerano umru. Tako da, između, to nam je jedna od najbitnijih mjera. Sad smo mi u takvoj fazi životne sada, to sve ljudi preko 50-60 godina, jednostavno bolesti napadaju. Brigada je dala znakovit obol u provedbi operacije Oluja kada je pretrpila velike gubitke u ljudstvu, 15 poginulih i 43 ranjena pripadnika. Za vrijeme rata iz ove brigade položilo živote 60 ljudi. Jer upravo njihova žrtva je temelj Republike Hrvatske i narod koji ostane bez ideala i koji ne cijene one najbolje sinove među svojim narodom, zasigurno nema nekakvu ni veliku perspektivu, niti bi to bilo u jednoj razini ljudskog dostojanstva, zaboravite njihovu žrtvu. Bez osluženog vojnog roka, ravno i školske klupe, 141. brigadi pridružio se i Petar Škorić. Nismo imali nikakvog ni iskustva, ni ja osobno, ni bilo kakvog drugog, ali imali smo veliko srce. Imali smo veliku volju, imali smo entuzijazam, imali smo želju i s tom željom smo krenuli praktički rušiti sve ispred sebe, odnosno graditi slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Moram istaknuti ponos da je to brigada koju je iznjedrija grad Kaštela. To je brigada kroz koju je prošlo oko 3000 Kaštelana, ali morate znati da je tad u Kaštelima bilo 15.000 stanovnika. 20 Kaštelana iz te brigade je poginulo, dalo je svoj život na oltar domovini i to je jako bitno da se gaji i prenosi mlađim pokoljenjima. Zato mi je drago ova inicijativa koja se sad provlači preko gradskog vijeća da jedan put u godini sve osnovne škole imaju terensku nastavu na spomen obilježju na Malačkoj gdje su imena i među 60-ak ljudi koji su poginuli 20 iz brigade 141. Odlukom predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika oružanih snaga za doprinos u Domovinskom ratu, brigada je odlikovana redom Nikole Šubića Zrinskog. Uz veliki broj uzvanika, prijatelja grada, Trogir je proslavio svoj dan i blagdan nebeskog zaštitnika Svetog Ivana Trogirskog svečanom sjednicom gradskog vijeća. Iza Trogira iznimno dobra godina, a pred njime razdoblje investicija. Pa prvo iskoristio priliku da svim Trogirkama i Trogiranima čestitam blagdan Svetog Ivana Trogirskog i dan grada Trogira. U godini koju ćemo, mislim, svi dugo pamtiti, sigurno da ove godine otvaranje Čiovskog mosta je najvažniji projekt koji se realizirao, koji je rasteretio grad, koji je okrenuo jednu novu stranicu u povijesti grada. Isto tako i nova trajektna luka je otvorena ove godine 10 dana prije Trogirskog mosta, koja je znatno olakšala život našim otočanima, skratila putovanje za nekih 20 minuta, a ono što je možda još važnije, dobili su i četvrtu trajektnu liniju u toku ljetne sezone. Znamo da je povezanost kopna i otoka jako bitna. Isto tako, dovršen je prvi projekt istočnog ulaza u grad, znači prvih 400 metara ulice Kneza Trpimira od rotora kod INA-ine postaje prema Pantani je realizirano, očekujemo i nastavak u idućoj godini. Uz još niz manjih, ali ne i manje važnih projekata, započelo se i sa rješavanjem vodoopskrbe Drvenika, a ulagalo se i u sportsku infrastrukturu. Evo ovih dana očekujemo dovršetak radova na bateriji, znači rekonstrukcija kompletna baterije, postavljanje drenaže, umjetne trave, po prvi puta reflektori dolaze da se mogu igrati večernje utakmice, uređenje tribina. Započeli smo i pripremili jako puno projektne dokumentacije, ovih dana će početi nabava i uređenje trga kod ribarnice koji će biti, mislim, jedan novi prekrasni gradski prostor, gradski tinelj. Ja bih rekao isto tako, ono što se u ovoj godini radilo, možda nije toliko vidljivo, je sanacija, nažalost, naslijeđenih dubioza iz prošlosti. Znači nekih 13 milijuna kuna proračunskog manjka smo sanirali. Isto tako spašena je komunalna tvrtka Dobrić u kojoj je uloženo još nekih 20 milijuna kuna da bi se spasila imovina. I to je ključ svega. Znači mislim da smo uspjeli stabilizirati grad i da nas čeka jedna godina u kojoj pokrećemo investicijski ciklus koji nakon dugo godina u Trogiru je jednostavno nužno potreban. Nije se zanemario ni društveni život te socijalni standard Trogirki i Trogirana. Započeli smo i dobili smo europska sredstva za projekt Dječji vrtić Prijatelj obitelji. Znači, produženi boravak djece u vrtiću, osigurane dodatno stručno osoblje, defektolog i psiholog koji je sada besplatno dostupni svima onima kojima je to potrebno. U suradnji sa županijom osigurali smo sve
udžbenike za sve osnovnoškolce, znači ne samo knjige nego kompletne radne materijale za izborne predmete, povećan je broj stipendija, povećane su uskrsnice za umirovljenike, povećane su božićnice za umirovljenike. Posebno veseli Trogirane što je ministar Štromar prepoznao važnost projekta poticane stanogradnje, čime će stotinu mladih obitelji riješiti svoje životno pitanje, stambeno zbrinjavanje. Znamo da građani žele da idemo naprijed i ovo se tu ostvarilo u ovoj godini, a siguran sam da će tako biti i dalje. I u mom fokusu mog rada su upravo takvi projekti kojima dokazujemo građanima da radimo konkretno ono što njima treba. Tu su i POS stanovi, pripremamo svu dokumentaciju. Mi smo već 8000 stanova napravili na nivou ministarstva, ali hoćemo izgraditi još 1000 stanova u sljedeće 2 godine, a i subvencije koje smo dali za više od 5200 mladih obitelji, tih 5200 mladih obitelji ima dom ovdje u Hrvatskoj. Jer bez rada, bez stvaranja novih vrijednosti i neprovođenja eventualnih odluka, grad može jedino stagnirati. A naša želja sukladno i odlukama gradskog vijeća, svim odlukama gradskog vijeća je jednostavno želja da ovaj grad ide naprijed, da se izvuče iz situacije u koju je uveden prije 15 godina, kada su se samo gledali privatni interesi, a nikako interesi zajednice i društva. Trogir se zahvalio svojim sugrađanima koji su životom i djelom zadužili i obogatili grad. Ova je godine nagradu za životno djelo posthumno dobio magistar znanosti Jerolim Ostojić, a nagradu je primila njegova udovica Anka Ostojić. Osobne su nagrade otišle u ruke Kaje Poljičanina i Ante Šole. Muzej grada Trogira dobio je plaketu grada, dok je skupnu nagradu odnio muški rukometni klub Trogir, čiji je predsjednik i zahvalio u ime svih nagrađenih. Pa eto, naš klub ove godine slavi 70 godina igranja muškog rukometa u gradu Trogiru. Ujedno smo ove godine se nakon 10 godina ponovo vratili u prvu hrvatsku rukometnu ligu Jug. I vjerovatno na osnovu tih uspjeha, pogotovo mlađim generacijama gdje osvajamo medalje na državnim prvenstvima, smo dobili ovu nagradu grada. Nama to znači dosta, to je samo znači jedan poticaj za dalje, jer već 5-6 godina dosta dobro radimo, pogotovo s tim mlađim kategorijama, i to nam je samo jedan poticaj da nastavimo tako i dalje. Godina je ovo u kojoj će se vrijeme brojiti do 17. srpnja i nakon 17. srpnja, kazao je to u svom govoru prvi čovjek grada Ante Bilić, dan kada je pušten u promet Novi Čiovski most. Upravo zbog toga je ove godine medalju grada primio i Josip Škorić, predsjednik uprave Hrvatskih cesta, koji je najavio da Hrvatske ceste nastavljaju s ulaganjima u Trogir, ali i pronalaženjima novih prometnih rješenja koje će dodatno smanjiti gužve. Sve se ovo odvijalo u Žežin Svetog Ivana Trogirskog, koji će se sutra obilježiti svečanim misnim slavljem i procesijom. Nastupa i narodna glazba Trogira, u večernjim satima grad časti velikim koncertom TBF-a.